omela gusjenica. Ma zamislite, našle smo se tik jedna uz drugu. Grickala je list na hrastu. Uf, još uvijek se ježim pri pomisli na nju. Baš je ljigava i gadna. Što to govoriš? Znaš li uopće kako nastaju leptiri? Očito ne znam. Mi leptiri započinjemo životni ciklus kao gusjenice. Gusjenice? Svi smo prošli proces preobrazbe. Kao bebe bili smo gusjenice. Iza kukuljene gusjenice izlaze leptiri. Leptiri vitkih tijela, svilenih i nježnih krila. Raznobojnih boja i šara. A zašto i mi ne grickamo lišće? Mi nemamo usta, već sisanje, rilce. Kroz rilce, dugu tanku cvjećicu, nalik na slamčicu, sišemo cvjetni nektar, sok. Sva sam u čudu, od tako ružnih gusjenica nastaju predivni leptiri. Ljepota nije u licu, ljepota je svjetlost u srcu. Čovjek samo srcem dobro vidi. Da nema gusjenica, ne bi bilo ni nas. A ni cvjetova, ni cvjetova. Cvjetovima pomažemo u razmnožavanju. Oprašujemo ih dok sišamo njihov slatki nektar, sok. Vrlo jednostavno. Mi pomažemo njima, a i oni nama. Mi ljubimo jedni druge. Jedni drugima pomažemo. Dopusti, pronađi mjesta za druge u srcu. Tek tada ćeš osjetiti ljepotu u srcu i radost življenja u suživotu s drugima. Srce koje voli ne gleda na ljepotu. Sunce ti je jutro sa svojim zrakama osnažilo krila. Možeš letjeti. Pođi s nama na livadu. Čekaju nas cvjetovi.